sad će biti zanimljivo, ali probali su svi dečki, sve cure su iza. Ćemo vidjeti sada što to znači u ovoj skupini. Tamo sada prodaje, znači, Zvonica. Tamo pratimo činjenice i druga štafeta ovdje. Vidite malo dresovima, jedno to rekao Vlad Zadar, ali tamo se Lara Jurčić-Zaga odlično probila. Uz njoj je i Marta Busladen, ali vidjet ćemo sada Jurčić tamo će sada prestići Zadar. Jurčić tamo prestići znači Kate Nižić, ali Nižić se ne da se Kate Nižić, evo pojačala čim je čekala malo Jurčići i tu je Marta Busladen, ona iza nje. Oni su evo sada tu zanimljive promjene u rasporedu, Sloboda tamo u Vjekinom vodi, djelu kao da nema mogu izgubiti. Idemo u Greškom pozdraviti sa Vjekinom Slobodom ovdje. Ovdje se ovdje vrti sa ovdje postane super što koji se čuje, mi ćemo sada Greškom da je mogu izgubiti ovdje. Došlo sada novi ponovno, to je teško to prati, posebno ovo sa drugačijim redosledom trčanja po pitanju stola, ali to daje grad za ovom natjecanju i sad ćemo vidjeti u ovaj konačni raspred, prati se na znači bitne oslobodile u prvoj skupini gdje su trčali, a Sloboda tamo super da ide prema pobjedi, kad ćemo vidjeti da je njih prati nekih mjestom. Najbolji rezultat u 2.39.94. Ako se to poboljša, da ćemo još na ovoj ali ova skupina u svakom slučaju donosi jedan jače, tako da je prvo skupiti